Draga braćo i sestre, dan uoči tragedije Vukovara sa zebnjom u srcu i pred neizvjesnim sutra i za Vukovar i za sve nas slušali smo prvi put riječi pjesme. Ima jedan grad oduvijek mi drag, ima jedan hrast slavonski, ima jedan grad svakom srcu drag, ima jedan div hrvatski. Vukovar, Vukovar, stoji dok protiču vode dunavske. Vukovar, Vukovar, gori na braniku svoje Hrvatske. Zahvaljujem bratu u biskupstvu, monsignoru Đuri Hraniću, đakovačko-osječkom nadbiskupu i metropoliti na pozivu da kao biskup grada Dubrovnika i Dubrovačke biskupije, grada Dubrovnika koji je u ratnim vremenima se povezao, kako smo čuli, sa ovim gradom, koji je povezao s Vukovarom patnja i stradanje, ali evo višegodišnje prijateljstvo, od ove godine i susret Hrvatske katoličke mladeži koji smo mi iz Dubrovnika predali Vukovaru, da predvodimo ovo misno slavlje u kojemu ćemo se sa zahvalnošću pred Gospodinom spomenuti svih onih koji su položili svoje živote za slobodu ovog grada i za slobodu naše Hrvatske domovine. Zajedno s vama molit ću se da duše poginulih branitelja i građana, onih koje smo uspjeli pronaći i identificirati i sahraniti na ovom groblju, onih koji počivaju negdje drugdje, osobito nestalih za čije sudbine i eventualno grobove još ne znamo. Znademo da ima onih koji znaju i koji to ne žele kazati i to nas još više boli. Molit ćemo i za žive branitelje, osobito invalide i sve one koji se teško nose s činjenicom da ovaj grad i domovina nisu postali onakvi o kakvima su sanjali dok su izlagali svoje živote za našu slobodu i još se teže nose s osjećajem da su oni ovom društvu na teret. Ovo ponekad ide tako daleko da se stvara dojam ne samo kod njih nego i kod nas koji promatramo kao da bi bilo bolje da ni njih nema više među nama, kao da bi bilo bolje da su i oni poginuli branitelji, onda bi se stvari posložile. Zašto su nam mrtvi branitelji junaci, a živi branitelji teret? Molimo i za branitelje u Savskoj, koji zbog spomenutog već mjesec dana prosvjeduju. Molimo i za hrvatsku Vladu da se otvori dijalogu s njima, da se otvori i dijalogu s ovim gradom, s Vukovarom. Molimo za dijalog, molimo za poniznost. U naše molitve ćemo uključiti obitelji branitelja i drugih žrtava, sve stradalnike, ovaj grad. Molit ćemo i za sadašnjost i budućnost Vukovara, ali i za sadašnjost i budućnost cijele domovine, koja se zbog naših podjela, a i njih tako bolno danas osjećamo, i nesposobnosti suočavanja s krizom, onom ekonomskom, političkom i osobito duhovnom, ponovno nalazi na rubu provalije. Uvjeren sam da nam u suočavanju s onim što na ovom mjestu pijeteta osjećamo, što nas smeta, boli, mogu pomoći današnja liturgijska čitanja sa svojim porukama.
Prva poruka koju bih iz ovih bogatih čitanja izdvojio, ne mogu reći sve, je poruka anđelu crkve u gradu Sardu, a koju u ovim okolnostima možemo preimenovati u Vukovar. Znam tvoja djela. Imaš ime da živiš, a mrtav si. Budan budi i utvrdi preostatak koji tek što ne umre. O djelima i imenu Vukovara nama danas ovdje okupljenim na ovom memorijalnom groblju nije potrebno uopće govoriti. Svi ih znademo. O njima je potrebno govoriti našoj djeci. O njima je potrebno govoriti i svijetu. Potrebno je govoriti o ulozi Vukovara u našoj nacionalnoj prošlosti i sadašnjosti, ali još više potrebno je govoriti o ulozi Vukovara u našoj nacionalnoj budućnosti. Ovo je istovremeno i govor o potrebi da Vukovar konačno prestane biti grad slučaj, da u Vukovar više ne trebamo dolaziti noseći karitativnu i drugu pomoć. Ovo je istovremeno i govor o tome da Vukovar treba ponovno postati ono što je bio u vrijeme agresije, grad pokretač koji će utvrditi preostatak koji tek što ne umre. Taj preostatak je naše hrvatsko društvo s našim podjelama, s našim nesposobnostima njihovog nadilaženja. Rješavanje naših problema ovisi o dosta čimbenika, ali vjerujte mi, ono ovisi prvenstveno o našoj slozi. Naša nesloga, ono je što bolno dotiče ovaj grad i ona je ono iz poruke a mrtav si. Budemo li i dalje nesložni, osobito budemo li nesposobni za naš nacionalni dijalog, budemo li i dalje nastavili imati oprečne stavove o našoj prošlosti, onoj malo daljoj i ovoj bližnjoj, ali i sadašnjosti i budućnosti. I Vukovar, ali i mi s njim će umrijeti. Zato trebamo krenuti u obnovu ovog našeg hrvatskog društva, počinjući odavde, počinjući iz Vukovara, grada simbola pobjede u porazu, grada čije ime i značenje ne možemo i ne želimo zaboraviti. Neka nam pred očima budu sinovi i kćeri ovog grada, oni koji počivaju na ovom groblju, oni koji su stali na branik domovine i koji, kako kaže Sveti pisac, ne okaljaše svojih haljina, pa će zato odjeveni u bijele haljine biti upisani u knjizi života. Druga je poruka izrečena crkvi u Laodiceji, u kojoj bih želio na tragu rečenog prepoznati poruku upućenu našoj hrvatskoj domovini, ali i katoličkoj crkvi u njoj, odnosno nama vjernicima. Znam tvoja djela, nisi ni studen ni vruć. O, da si studen ili vruć, ali jer si mlak, ni studen ni vruć povratit ću te iz usta. Ja korim i odgajam one koji ljubim, revan budi i obrati se. Kad je riječ o našoj domovini, onda se ova poruka, ovo ni studen ni vruć, odnosi prije svega na to da trebamo jasno ustrajavati na tome da se ne izjednačava agresor i žrtva, a to što ne ustrajavamo dovoljno na tome je ono ni studen ni vruć. Istovremeno to znači da mi, svi mi, trebamo također ustrajavati na tome da se osudi svaki zločin,
bez obzira tko ga je počinio i da se kazne oni koji su počinili. Posljedice toga da u ovome nismo odlučni je to da se etiketiraju branitelji koji su časno i pošteno stavili svoje živote na branik domovine. Na koji način je ovo ni studen ni vruć naš problem? Tako što ima u našem pristupu, našoj nacionalnoj prošlosti, ovoj sadašnjoj, ali ovoj koja nas je okupila ovdje, ali onoj nakon i za vrijeme onog Drugog svjetskog rata, uključujući u sve to i ovo što se događalo u Vukovaru, previše mlakosti, previše neodlučnosti da se utvrdi istina, previše neodlučnosti da se reče istina bez obzira na sve, da se s istinom suočimo. Istina ne može i ne smije biti prešućena. Istina ozdravlja. Zato su u krivu oni koji misle da će istina ponoviti i povećati mržnju. Dapače, prešuti li se istina u ime lažnog mira i suživota, a dojam je da se istina prešućuje, tad tog suživota uopće nema, on je tek varka, a povijest će se vjerojatno ponoviti. Kad je riječ o nama katolicima i katoličkoj crkvi, onda je tu u pitanju oprost bez kojega je naše kršćanstvo mlako, ali i aktualno Gospodinovo upozorenje: ja korim i odgajam one koje ljubim. Revam, budi i obrati se. Znam da bi oprostu trebala prethoditi pravda, a da ovdje nema pravde. Ali isto tako znam da smo kao vjernici pozvani opraštati kad nas pogađa nepravda. Kršćansko opraštanje nije nijekanje nepravde, nije uljepšavanje zločina koji se dogodio, ali nije niti iščekivanje da zločinci priznaju krivnju i da isprave nepravdu. Budemo li na njih čekali, nikad nećemo oprostiti. Želim ovdje biti jasan. Opraštanje nije zbog njih. Opraštanje je zbog nas. Ne oprostimo li, mi ćemo se otrovati mržnjom. Ne oprostimo li, u opasnosti smo da se pretvorimo u njih. Kršćansko opraštanje i kad nema pravde znači ne uzeti odmazdu u svoje ruke, nego moliti Boga da onaj tko je počinio zlo uvidi zlo koje je počinio i krene putem obraćenja. A u prvom smo čitanju čuli kakav je naš Bog. Samo tako nećemo i sami postati onakvi kakvi su oni kojima trebamo oprostiti, a postaćemo sposobni za ljubav koja uključuje čak i neprijatelje. Postoji i treća poruka u današnjim liturgijskim čitanjima koju želim izdvojiti. Ta poruka je upućena Zakeju u kojemu želim prepoznati sve one koji su izazvali agresiju na ovaj grad, počinili genocid i zločine ili su u to uvučeni, ne znam, ali i one koji su nijekali i nastavljaju nijekati ono što se dogodilo i ovom gradu i Škabrnji i brojnim drugim mjestima u našoj domovini i u susjednoj Bosni i Hercegovini. Nadam se da će i oni negdje pronaći svoju smokvu i da će i do njih doprijeti Gospodinov poziv. Zakeju, žurno siđi, danas mi je proboraviti u tvojoj kući. Susret Zakeja i Gospodina izazvao je neophodnu katarzu, raskid i osudu zla koje je Zakej činio i njegovo obraćenje. Evo, Gospodine, polovicu svoga imanja dajem siromasima, iako sam koga u čemu prevario vraćam četverostruko.
Ovo je pravda bez koje može biti oprosta, ali ne može biti pomirenja. Oni koji su izvršili agresiju i počinili genocid i zločine, nažalost još uvijek nisu spremni biti Zakej koji se obratio, nego ustrajavaju u onom biti Zakej prije obraćenja. Evo zašto ćirilica u Vukovaru nema samo značenje pisma, nego i dalje nastavlja označavati agresore i zločince koji se ni dan danas nisu suočili s onim što su napravili ovom gradu i njegovim ljudima. Molimo da se obrate. Molimo da se dogodi susret Zakeja, agresora, zločinca i Isusa Krista. Zakej, agresor, zločinac, treba čuti Isusov poziv da boravi u njegovom domu, priznati što je učinio i obećati da će onoliko koliko je to moguće, ne može uskrsnuti naše pokojne, popraviti to što je učinio. Dobar početak bi bio da kaže što se dogodilo s onima koje još brojimo kao nestale. Inače se ne može dogoditi, makar bismo mi to kao kršćani željeli, ono što nam je predlagao sveti Ivan Pavao II u Zagrebu 1994. kad nas je kroz simboliku dviju rijeka koje su susreću pozvao na susret i suradnju. Susret i suradnja. Te njegove riječi su poruka Evanđelja Isusa Krista prevedena u naše vrijeme i naše okolnosti. Krenimo prema usklađivanju s njima, počinjući od naše nacionalne razine, susretnimo se, surađujmo, a onda se otvorimo i drugima. Bez našeg usklađivanja s tim, bez susreta i suradnje, sve će ostati kao do sada. A priznajmo, ovo što imamo, to nije dobro. Nije dobro što smo mi podijeljeni. I osobito nije dobro što carinik Zakej i dalje u svojoj zloći, što i dalje razmišlja kako opljačkati i ukloniti susjede i što susjedi i dalje zaziru od Zakeja, i nije dobro što i dalje svatko, a to je stvarni problem ovoga grada, uz ono socijalno pitanje, ima svoje škole, svoje kafiće, svoje društvo, ali što svi imamo njihove škole, njihove kafiće, njihovo društvo i da kako što svi i dalje imamo svoje neprijatelje, onda se to pretvori u naša i njihova groblja kojim se spominjemo žrtava. Draga braćo i sestre, u svetištu Gospe od Milosrđa u Dubrovniku, na pokrajnom oltaru posvećenom svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću, napisane su riječi: Bog je liječnik i lijek. Danas smo u vjeri okupljeni oko križa jednog grada, s teškim križem cijele jedne nacije, ali i sa svojim osobnim križevima i ranama. Činimo to s povjerenjem u Božju ljubav i njegovo beskrajno milosrđe. Bog je liječnik i lijek koji pridiže naša klecava koljena i vida naše rane. Pristupimo njegovom euharistijskom stolu. Nahranimo se na ovoj gozbi ljubavi i onda se vratimo svojim kućama ispunjeni mirom, ohrabreni i osnaženi, odlučniji u zauzimanju za dobrobit našeg naroda, za dobrobit naše domovine, ali i za dijalog s drugima. Otvorimo mu svoja srca, tom Bogu koji je liječnik i lijek, da ih ozdravi, da ih oplemeni, ispuni ljubavlju, dobrotom i praštanjem. I ne zaboravimo niti ono što zapisa naš hrvatski pjesnik Antun Gustav Matoš
i susjednog Tovarnika da dok je srca, bit će i Kroacije. O kojem je srcu riječ? Riječ je o srcu koje vjeruje, srcu koje ljubi, nada se, srcu koje moli, koje je spremno na žrtvu i obraćenje, srcu koje ne isključuje opraštanje, nego od njega polazi. Takvo su srce imali vukovarski branitelji. Takvo su srce imali i imaju i svi drugi istinski branitelji. Za takvo hrvatsko srce molimo danas ovdje u Vukovaru. A Marija, rajska djeva, kraljica Hrvata, naša majka, naša zora zlata, nek nam danas i u sve dane našeg života bude zagovornicom. Amen.